svečanosti javno izvedeni, a koji će biti objavljeni u zborniku. Darko Gašparović. Promislimo sad protežnost knjige kao sredstva umijeća riječi u odnosu na druge umjetnosti. Što se može usporediti s knjigom na dohvat ruke u svakome trenutku, njezine podatnosti prelistavanja kojim možeš slobodno putovati u vremenu i prostoru, vraćati se i hrliti naprijed, odložiti je kad hoćeš, pa posegnuti za drugom.